Evo me, napuštamo patiju. Pa da napravim još jedan lijep snimak panorame. Vidite kako je to sve lijepo zeleno. Opatija inače prenapučen grad, ali što je tu je. Ovdje su stara odmarališta, hoteli, a pogledajte sunce kako me ispraća i kako je napravilo očaj u moru. Vidite, tamo vam je otok Krk i otok Cres. A ja idem dalje.